Hvaljen Isus i Marija, danas je nedjelja, sedmi dan naše pobožnosti, dnevno hodočašće u čistilište. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Svete duše u čistilištu, ima li išta za čime žalite dok razmišljate o svome životu na zemlji? Duboko žalim za izgubljenim vremenom. Nisam znao da je ono tako dragocjeno, da tako leti, da je nenadoknadivo. Iz toga razloga moj je život bio vrijedan samo upola od onoga kakav bi mogao biti. O da, sam to shvaćao. Kada bi se mogao vratiti na zemlju, kako bih drukčije upotrijebio svoje vrijeme koje mi je dano. O vrijeme dragocjeno, danas te znam cijeniti, plaćeno si krvlju Kristovom. Dano si mi samo za nakane ljubljenoga Boga, da posvećujem sebe, a izgrađujem svoga bližnjega. Ali jao meni, ja sam te zlorabio čineći grijeh. Žudio sam za ispraznostima, zadovoljstvima i tricama. Snivao sam sne koje mi sada zadaju gorke prijekore i kajanja. Dragocjeno vrijeme, izgubljeno vrijeme, kako me sad teško opterećuješ, kako se žalostim što sam te izgubio kroz svoje vlastite propuste. O vrijeme koje tako letiš, vrijeme koje tako brzo prolazi na zemlji, ali koje se tako spore vuče u ovom zatočeništvu od vatre, na ovom mjestu raspinjućih muka. Prijašnje godine izgledaju mi kao dani, cijeli mi je život nestao kao san. Sati sada izgledaju kao godine, dani kao stoljeća. Moram trpjeti, plakati i čekati dok posljednja minuta izgubljenog vremena ne bude otkupljena. O kako će dugo trajati moje progonstvo, nenadoknadivo vrijeme. Na zemlji sam se oslonio na svoje posljednje godine da činim pokoru. Ali se nit moga života prekinula u trenutku kada sam to najmanje očekivao. Dano si mi da zadobijem neizmjernu blagost i milost, a sada si za me uvijek izgubljeno. Ti koji još uvijek živiš na zemlji, ne gubi dar vremena, onaj dar za koji je Isus platio tako visoku cijenu i zbog kojega ćeš i ti morati trpjeti u čistilištu ako se ugledaš na našu nepažnju. Ti koji imaš povlastice živjeti u vrijemu naglašenom, posvetama presvetome srcu Isusovu tijekom ovih posljednjih stoljeća, kada je ono otkrilo svijetu svoju ljubav u svoj punini. Posreduj za nas da zadobijemo zasluge makar jednoga od tih dana u kome je njegova milost tako slobodno i obilno ponuđena. Vršenje pobožnosti. Odluka. Danas ću učiniti sve što je moguće da pomognem dušama svećenika, redovnika i svih onih u čistilištu koji su bili vjerni u ovoj pobožnosti cijeloga svoga života. Također se preporučam onima koji ovoga trenutka ulaze u nebo. Dnevna misao. Trpljenje duša u čistilištu tako je veliko da im jedan jedini dan izgleda kao 1000 godina. Nakana. Upotrijebi nekoliko trenutaka svoga vremena za zazive u čast božanskoga srca Isusova, za olakšanje i utjehu ubogim dušama. Posebna nakana. Zamoli božansko srce Isusovo da udjeli olakšanje najnapuštenijim dušama u čistilištu. Pobuda. Što je veća napuštenost duše, to će veća biti njezina zahvalnost prema tebi. To će ti pribaviti povlasticu da te Bog nikad ne ostavi povlačenjem svojih milosti i da ga poradi učinjenih grijeha nikad ne ostaviš. Molitva. O Gospodine Bože svemogući, molim te da po predragocjenoj krvi i znoju što je tvoj božanski sin Isus prolio u Getsemanskom vrtu izbaviš duše iz čistilišta, osobito onu dušu koja je najpotrebnija tvoja duhovna pomoć. Udostoj se uvesti u svoju slavu, da te slavi i blagoslivlja zauvijek. Amin. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Iz dubine Jahve vapijem tebi, gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se Jahve grijeha budeš spominjao, gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bi te se bojali. U Jahu ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Duša moja čeka gospodina, više no zoru stražna noćna, više no zoru straža noćna, nek Izrael čeka Jahvu. Jer je u Jahvi milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pokoj vječni darujem gospodine i svjetlost vječna svjetlila njima. Slatko srce moga Isusa, daj da te ljubim, to više. Zazivi za siromašne duše. Molim te, o gospodine, pomozi dušama pokojnih u čistilištom ognju, koje si ti otkupio svojom predragocinom krvi. Premili gospodine Isuse, udijeli im ili njemu vječni pokoj. Ovo je ujedno bio i posljednji dan naše pobožnosti. Hvala svima koji su zajedno sa nama molili ovu jednotjednu pobožnost. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. S Bogom.